Vrijeme masovnih odlazaka u inostranstvo, svi se pokušavaju nekako snaći i osigurati bolju budućnost. S istim ciljem smo krenuli i mi, da zaradimo novac kako bismo lakše preživjeli i osigurali bolju egzistenciju za nas i naše porodice u BiH. Obećana nam je dobra plata i zarad toga bio sam spreman da istrpim to što stvari na licu mjesta nisu izgledale kako je dogovoreno. Nismo se dobro informisali gdje idemo, niti pod kojim uslovima. Kad smo stigli, bilo je već kasno. Obećanja o iznosu i potencijalnoj zaradi, uslovima rada, transportu, slobodnim danima i zdravstvenoj zaštiti su bila najobičnija laž. Radili smo i po 15 sati dnevno s upitnim pauzama i sve je počelo nalikovat radnom logoru. Nadzornici su nas novčano kažnjavali za sve i svašta i plata je kasna. A tek hrana. Jedan od naših kolega je ponudio psu koji je bio na gradilištu salamu koju smo dobili za doručak. Pas nije htio pojesti salamu, a mi smo ipak morali jer nije bilo ništa drugo. Ako želite raditi u inostranstvu, morate se informisati gdje idete i koja su vaša prava. Jer previše je ljudi koji vas žele iskoristiti zarad novca, bez obzira na posljedice po vas ili vaš život. Budite oprezni.